si tatko vino, ime slatko zemlja raj, srce mlado i nevino, za te trepka i igraj. Miri mi se zvani, miri mi se planini, te igraj na sever, na i na sever i na jug. Dragi mi se zvani, dragi mi se, dragi na brazdini, s naši pluk, s naši pluk. Ще да бъде този кът, дето до на Вардар струма и Марица си текат. Да, на небо ясно, да, на небо ясно слънце и на очи чичи, и на очи свят живот. Ще обичам аз, ще обичам аз и та земя и то с народ и то с народ. Да, на небо Dragi prijatelji, dobroveče. Izuzetna mi je čast da večeras ispred Kulturno-turističkog centra Dositej Obradović mogu da pozdravim naše drage inostrane goste. Naime, Batočina danas ima zaista privilegiju što može da ugosti, čuje i uživa uz dečji hor Bugarskog nacionalnog radija i hor srednje škole Primo iz Poljske. Sigurna sam da će ovo biti veče za pamćenje i uživanje. Ja vas molim da jednim velikim aplauzom pozdravimo naše goste. Inače, želim da kažem i to da su ovi dragi mladi ljudi učesnici 12. Međunarodnog festivala kamernih horova i vokalnih ansambala, koji se održava u Kragujevcu, u organizaciji Muzičkog centra Kragujevac, gde i borave od 20. do 24. avgusta. Nešto više o ovom tradicionalnom festivalu reći će nam Branko Mitić, ispred Muzičkog centra Kragujevac, inače naš sugrađanin, čijom zaslugom večeras imamo ove divne, mlade ljude u Batočini. Branko, izvoli. Hvala. Dobroveče, evo, i meni je drago, eto, kao Batočincu ovde, da je Muzički centar iz Kragujevca priredio vama jedno lepo veče horske muzike. Ja znam da u Batočini nemamo puno iskustva sa ovakvom muzikom, zato smo hteli da vam predstavimo ovakav vid muzičkog izražavanja. Kao što ste čuli, sve ovo je deo festivala kamernih horova i vokalnih ansambala koje se održava u Kragujevcu svake neparne godine uz nekoliko izuzetaka. I ovo je jedan od prestižnih festivala u našoj zemlji. Mogu slobodno da kažem da je jedinstven u svetu, zato što horovi koji nastupaju u Kragujevcu ne mogu samo da gomilaju pesme, već moraju da imaju i određen koncept po kome biraju kompozicije. Da malo pojasnim, ceo koncert mora imati neku priču. Ne mogu samo biti pesma za pesmom bez ikakvog reda. Festival kamernih, ovo sve je prepoznala i Evropska asocijacija festivala, EFE, Evropa za festivale i festivali za Evropu, i primila je naš festival pod svoje okrilje. Recimo, ove godine je primljen jedan festival koji se održava u Milanskoj skali, tako da smo mi u jednom lepom i odabranom društvu. Ja bih samo na kraju da se zahvalim i Kulturno-turističkom centru Dositej Obradović iz Batočine i njihovom direktoru Dušanu Popoviću, koji su nam omogućili da se večeras naši horovi predstave pred vama. Evo, toliko od mene. Hvala najljepše, Branko. Zaslužio aplauz. A dečji hor Bugarskog nacionalnog radija datira od 1960. godine. Svojim umetničkim razvojem hor se izborio za svoje mesto na koncertnoj sceni među najboljim bugarskim horovima, kao jedno zrelo stvaralačko telo i vodeća formacija u bugarskoj umetnosti i horskom izvođaštvu. Koncertne aktivnosti ovog sjajnog sastava pokrivaju 4 kontinenta. Sa velikim uspehom punili su najpoznatije koncertne dvorane Pariza, Londona, Njujorka, Tokija, Moskve, Beča, Brisela, Kopenhagena i mnogih drugih gradova u skoro 30 zemalja.
Repertoar dečjeg hora Bugarskog nacionalnog radija sastoji se od više od 800 dela starih majstora, svih stilova i epoha, muzike savremenih bugarskih kompozitora i narodnih pesama drugih naroda. Osvajali su nagrade i priznanja na mnogim međunarodnim i bugarskim horskim takmičenjima i festivalima, a od 2002. godine ovaj hor je počastovan od strane Horske federacije Evropske unije zvanjem ambasadora evropske kulture. Ako bih čitala spisak nagrada koje su osvojili tokom svog rada i stvaralaštva, to bi zaista potrajalo. Želim još samo da kažem da je osnivač i glavni umetnički rukovodilac hora, kao i glavni dirigent do svoje smrti 2013. godine, bio uvaženi horski maestro akademik Hristo Nedjaljkov, a trenutni glavni dirigent Bugarskog nacionalnog radija je dugogodišnja koleginica, sledbenica i učenica maestra Nedjaljkova, Venecija Karamanova. Naravno, večeras je ovde da zajedno s ovim sjajnim horom očara sve nas. Pa uživajmo svi zajedno. Dobar večer, уважаеми дами и господа! Пред вас е детският хор на Българското национално радио, посланик на европейската култура. Ние присъединяваме нашите млади гласове към палитрата от хорове, участници в 12-тия международен фестивал на камерните хорове и вокални ансамбли в град Кръгуевац. Хорът е лауреат и носител на първи, абсолютни и специални награди от много национални хорови конкурси и фестивали. От създаването си до днес хорът е изнасял концерти в 30 страни и на 5 континента. Само в Япония хорът е изнесъл над 500 концерта в 150 града по време на 18-те си концертни турнета там. Ние обичаме песента. Чрез нея ние създаваме приятелства, срещаме интересни хора, опознаваме света. По безкрайния път на хоровото изкуство ни води нашият главен диригент, маестра Венеция Караманова. Първата песен, която ще изпълним пред вас, е написана от композитора Емануил Манолов и се казва «Хубава си, татковино». Хубава си, татковино, име сладко, земя, рай, сърце младо и невинно, за те трепка и играй. Шеговита жизнерадост на българска народна песен по музика на Георги Димитров. Цъфнало е кокиче. Ние винаги я изпълняваме с удоволствие. Не,
veče, slava veče, slava veče u Beukini na treta fiorelle. Смята се, че тя е една от първите песни, изпети от рибарите на северния остров Хокайдо. Сорън Буши се придружава от характерен танц, който имитира вълните в океана и рибарите, които дърпат мрежите си с улов. Солистка Яница Янакиева. Ярен so yeah.
си моя горо. Една емблематична песен по стихове на един от най-известните български поети – Любен Каравелов. Обработка – Николай Кауфман. Солистка – Мария Славова. Буквари, хайде на букварите!
Композиторът Владимир Рубин е претворил в музика картината на старинен руски пазар. Чуват се виковете на продавачите и звукът на балалайка, а Чичо Яков продава букварчета. Камо пряники! Камо пряники! Йошини язайки! Йошини язайки! Песен, която хорът е получил като подарък от 18-те си японски турнета, останала трайно в нашия репертуар. Lino, Sululu, Guaya, Alaga, Yabato, Kichungo, Yantindo,
Ninu, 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 ninu. Bum pa pa bum pa bum pa bum pa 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 bum pa pa. Ha! Anita ya hula da. Програмата ни пресъздава част от сватбен ритуал от района на източните Родопи. Тя описва тъгата на младо момиче, което напуска бащиния си дом, но и нейните вълнения и надежда за бъдещия и нов живот. Аранжимент Стефка Кушлева. Развивай добро повивай! Българското национално радио ще завърши своето участие с една песен-игра на сръбския композитор Константин Бабич, изпълнена с веселие и предизвикателство. Разбраялице! Шаракета
Sve što bih ja sad rekla ne bi verovatno bilo ni dovoljno dobro, ni dovoljno snažno, ni približno utisku koji ostavlja ovaj hor iz Bugarske. Molim još jedan aplauz veliki za njih, a sudite sami. A ja ću najaviti još jedno veselo društvo koje nam dolazi iz Poljske. Reč je o ženskom horu Primo, odnosno horu Srednje škole broj 1 u Bidgošću, koji je osnovala Monika Vilkijević, profesor na Muzičkoj akademiji u Bidgošću, septembra 1996. godine. Primo čine učenice i ženski diplomci, kao i učenice drugih škola. Ženski hor Primo aktivno učestvuje u školskim događajima i doprinosi kulturnom životu regiona. Tokom više od 10 godina svoje aktivnosti, hor je izveo preko 300 koncerata, kako u Poljskoj, tako i u inostranstvu. O njihovom uspehu svedoče brojne nagrade, priznanja i diplome. A kako to izgleda na sceni, Batočina ima priliku da vidi upravo ovde večeras. Samo za vas, ženski hor Primo iz Poljske. Uživajte! Zagubić i
ночі заховат сонно. Господь наш єс, похвали суру зняв на дзене, з мего чрева діж бєле інших ведук стання мего. Господь наш єс, похвали суру зняв на дзене, з мего чрева діж бєле інших ведук стання мего. Леві на венере, не пшенюсь бим Чебє, і ябушко злочисте послав бим на Чебє. Леві на венере, не пшенюсь бим Чебє, і ябушко злочисте послав бим на Чебє. Крия Елейсон, Елейсон.
gonna ride right in the chariot in the morning glory. I'm gonna ride right in the chariot in the morning glory. I'm getting ready. I'm getting ready for the judgment day, my Lord, my Lord. I'm gonna ride right in the chariot in the morning glory. I'm gonna ride right in the chariot in the morning glory. I'm getting ready for the judgment day, my Lord, my Lord. Are you ready, my sister? Oh yeah. Are you ready for the journey? Oh yeah. Do you wanna see your Jesus? Oh yeah. I'm ready for the journey. Yes, I'm ready to go. I'm gonna ride. Ready in the chariot in the morning glory. I'm gonna ride. Ready in the chariot in the morning glory. I'm getting ready. I'm getting ready for the judgment day. I'm getting ready for the judgment day, my Lord, my Lord. Are you ready, my brother? Oh yeah. Are you ready for the journey? Oh yeah. Do you wanna see your Jesus? Oh yeah. I'm ready for the journey. Yes, I'm ready to go. I'm gonna ride. Ready in the chariot in the morning glory. I'm gonna ride. Ready in the chariot in the morning glory. I'm getting ready. I'm getting ready for. New York.
night, sweetheart, well, it's time to go. Good night, sweetheart, well, it's time to go. Sweetheart, well, it's time to go. Good night, sweetheart, well.